Nu mi-i spune că sunt. Să checăm. Evo sve vas lijepo pozdravljam. Vlada je na telefonskoj sjednici donijela odluku o cijenama, najvišim cijenama naftnih derivata u sljedeća dva tjedna. Ukinuli smo administrativno ograničenje maloprodajnih cijena i ograničenje veleprodajne cijene. Protekla dva tjedna došlo je do smanjenja cijena naftnih derivata na mediteranskom tržištu, pa će tako od sljedećeg tjedna cijena benzina iznositi 13 kuna i 2 lipe, znači to je smanjenje sa 13,5 kuna na 13 kuna i 2 lipe, dok će cijena dizela sa 13 kuna i 8 lipa narasti na 13 kuna i 43 lipe. Također će se izjednačiti cijene i na autocesti i izvan autoceste i kada pogledate trendove, možete vidjeti, kao što sam rekao, smanjenje posljednja dva tjedna. Ono što je važno za istaknuti je da ćemo u sljedeća dva tjedna također ograničiti cijenu plavog dizela na 9 kuna i 45 lipa, kao što je to bilo i protekla dva tjedna. Također, trgovačka marža ostaje 65 lipa za benzin i za dizel i smanjenje trošarina koje smo napravili već prije od 80 lipa na benzin i 40 lipa na dizel, također to smanjenje ostaje. Da nije bilo tih poteza vlade, cijena na dizela bi bila 15 kuna i 70 lipa, a cijena benzina 14 kuna i 92 lipe. Prema tome, radimo ono što smo radili do sada, vodimo računa o standardu hrvatskih građana i vodimo računa o našem gospodarstvu i to je ono što ćemo nastaviti raditi i u budućnosti. Do kada će ovo sad biti na snazi, opet kroz dva tjedna? Tako je, sljedećih 14 dana vrijedit će ove cijene. Rekste, odnosi se na benzinske i izvan... Tako je, i izvan autoceste i na autocesti. Mislite sad da će mali distributeri koji se žalili u stvari biti zadovoljni? Pa vjerujem da je ovo rješenje prihvatljivo svima. Građani? Pa isto tako i građanima, jer došlo je do smanjenja benzina za 48 lipa, znači sa 13,5 kuna je ta cijena išla, kao što sam rekao, bit će 13 kuna i 2 lipe. Što se tiče dizela, doći će do poskupljenja od 35 lipa, međutim, to nije najviša cijena dizela koju smo imali do sada. Svako se promijeni, pratimo situaciju, prema da opet nastavimo? Pratit ćemo situaciju i reagirat ćemo kao što smo i reagirali do sada. Opet ponavljam, kako bi zaštitili standard naših građana i kako bi pomogli našem gospodarstvu. Rekli ste uvijezeli od idućeg tjedna, Od utorka, ispričavam se ako sam nešto se krivo izrazio. Znači od sutra idu te cijene, tako je. Mislite da ovo da dobro i za građane, ali... Mislimo da balansiramo, mislimo da je ovo trenutno, da tako kažem, jedno prihvatljivo rješenje. A vidjet ćemo za dva tjedna, ovisno o kretanju cijena na tržištu Mediterana. Evo, jutros je oko 10 sati cijena dizela nešto išlo prema dolje, benzina lagano prema gore, ali evo, vidjet ćemo kako će biti kretanje sljedeća dva tjedna. Ministre, kakva je situacija sa pozivnim skladištem plina okoli? Kako stojimo? U petak je zapunjenost bila 41%. Dinamika je takva da očekujemo da će do 1. listopada skladište biti zapunjeno na 90%, kao što je to i predvidio i krizni tim. HEP operativno provodi taj zadatak i očekujemo svi da to bude realizirano onako kao što je i predviđeno. Sigurni ste se da će se to dogoditi do lipnja ili možda postoje eventualno neki strahovi da bi se mogli... Do listopada treba biti zapunjeno na 90% i očekujem da to bude prema planu. Kao što sam rekao, u petak, iskreno nisam jutro stigao provjeriti kolika je zapunjenost, u petak je bilo 41%. Trebaju li građani strahovati eventualno da bi došlo? A ovako, ukupna potrošnja plina u Republici Hrvatskoj je 2,9 milijardi kubika. Naš LNG ima ukupno 2,9 milijardi kubika. Skladište podzemnog plina u Okoliju je 430 milijuna kubika. Prema tome, imamo dostatne količine kako bi osigurali sigurnost opskrbe plinom u Republici Hrvatskoj. Apeli građanima da štede, uvode se određene redukcije, Europska komisija priprema mjere. Što radi Hrvatska? Što konkretno možemo mi učiniti? Pa i mi ćemo sigurno napraviti plan koji se odnosi na preporuke
i uštede. Čekamo službeni dokument Europske komisije koji bi trebao izaći kroz dan, dva i nakon toga ćemo se uskladiti s tim preporukama. Sljedeći utorak idem na izvanredno vijeće ministara energetike gdje će se među ostalim raspravljati o tim preporukama, prema tome sigurno ćemo i mi izaći sa preporukama prema našim građanima i prema poduzetništvu i poduzećima. Ako se ne varam, trebali ste se susresti sa ministricom energetike Srbije, otkazan je posjet, što se trebalo biti teme? Pa, mislim da je mnogima jasno da u ovim izmijenjenim geopolitičkim situacijama Hrvatska ide prema tome da postane energetsko čvorište Europe sa povećanjem kapaciteta LNG-a, sa izgradnjom dodatnih plinovoda. Istovremeno, Srbija je zabrinuta za svoju energetsku budućnost i tema je trebala biti energetika. Ministrica je jučer otkazala najavljeni posjet. Vjerujem da to nema previše veze s njom, nego da je to uputa njenog šefa, gospodina Vučića, prema tome o toj situaciji. Okay. To. Hvala vam lijepo.